Bok ekipa, dobrodošli u Hub 385. Mi smo tim Your Home Friend i radimo na alarmnom sustavu za roditelje sa vragolastim mališanima. Razvijamo pametne senzore koji će obavijestiti roditelje kada dijete krene prema manje sigurnim dijelovima doma. Ajmo vidjeti kako to radi. Evo, ovo je naša radna verzija senzora koja reagira samo na kretnju djeteta. Pošto sam ja odrasla osoba, senzor na mene nije reagirao, ali kada dijete prođe kroz vrata, senzor reagira i obavještava roditelje o kretnjama djeteta. A obavijest roditelji dobivaju i putem mobilne aplikacije. Aplikacija upozorava roditelja gdje se dijete trenutno nalazi. Roditelj također može prebaciti aplikaciju u guard mode gdje će senzori reagirati na svaku kretnju i tako senzori dobivaju funkciju protuprovalnog alarma. U razvoju senzora pomaže nam i ekipa iz Pokreni nešto svoje, a senzore očekujemo u prvim domovima do kraja ove godine. Cilj našeg projekta je olakšati roditeljsku svakodnevicu i omogućiti što većem broju djece da odrastaju sigurno.